mediji. Dobro jutro, dobar dan. Hvala na dolasku na evo, redovnu konferenciju prvog utorka u mjesecu, kada u svoje ime ispred grada Pazina informiram javnost o recentnim događanjima vezanih uz grad. Kao što vidite, počelo je blagdansko raspoloženje, 12. mjesec. Međutim, ono po čemu su za grad važni 11. i 12. mjesec jest i donošenje proračuna. Prije 10 dana imali smo sjednicu gradskog vijeća na kojoj je usvojen proračun grada Pazina u prvome čitanju i proračun je 25 milijuna eura. On ide u drugo čitanje na sjednicu 19.12. kad ću zapravo ja predložiti dopunu proračuna gdje će on narasti na preko 26 milijuna kuna zbog doma za starije koji smo zapravo sad tek završili sa financijskim planom budući da ga pripremamo za otvaranje. Ono što sam htjela reći kad pogledam unazad u ove 3,5 godine, neke stvari kao da su se dogodile prije jako puno vremena. Sjetimo se 2021. godina kad su bili izbori, bilo je vrijeme korone i jedan značajan dio prvih godina i pol mandata prošao je i u situaciji sa koronom, sa testiranjima, sa ovako dosta podijeljenim društvom. U isto vrijeme plaće su u javnom sektoru, odnosno u gradskom proračunu, bile izrazito niske. Nedugo zatim počeo je rat u Ukrajini i krenula je eksplozija cijena, a potom i sve veći i razvidni nedostatak radne snage. Dakle, tu je trebalo, osim nekakve vizije i planova kojeg smo svi došli, dakle, puni mandat, trebalo se stvarno osučeljavati sa puno vanjskih okolnosti koje nisu išle u prilog. Sad to stvarno izgleda kao neka daleka prošlost, a zapravo to je sve bilo prije 3 godine. I ono s čim sad idem je moje prvo zadovoljstvo, je da zapravo je sustav očuvan. Očuvan na način da danas mogu reći da je u ovom prijedlogu proračuna koji kreće proračun sa 1.1. da smo unutra uspjeli s nečim što mi je stvarno izgledalo nedostižno. Naime, 2021. zatekla sam 4 grupe vrtićke u zamjenskom objektu. Sjetimo se da su preseljeni iz objekta koji nije zadovoljavao minimalne sigurnosne standarde. Zbog urušavanja stropa su 4 grupe bile preseljene. Mnogi jasličarci nisu bili u mogućnosti dobiti jaslice i ono što sam zatekla 2021. jesu potplaćene odgojiteljice, potplaćen sustav sa jako puno neplaćenih prekovremenih sati. Put je bio stvarno dugačak. Najprije smo krenuli sa isplatama prekovremenih, pa smo svako toliko dizali plaće koliko smo uspijevali, koliko je naš proračun uspijevao. Cilj je bio dohvatiti plaće u osnovnoškolskom obrazovanju, pa smo ih nekako uspjeli dohvatiti, pa su nam ponovo pobjegle. Od 1.1. predškolski odgoj u Pazinu, dakle plaće u predškolskom odgoju u Pazinu, bit će izjednačene sa osnovnom školom, uz naravno plaćene sve prekovremene sate. Dakle, to je neka prva pobjeda, barem što se tiče vrtića. A druga pobjeda je da useljavamo nakon ove godine u novi vrtić 4 vrtićke grupe s privremenog smještaja i otvaramo još 2 jasličke grupe. Proveli smo javni poziv i evo mogu reći da ćemo sa 1. veljače imati u javnom vrtiću primljenu svu djecu koja su ne samo htjela pohađati to vrtić, nego i jaslice, dakle svi rođeni do 31.12.2023. Dakle, svi koji pune godinu dana i imaju zaposlene roditelje, imat će mjesto u jaslicama.
Pored toga, naravno, grad Pazin sufinancira i djecu u obrtima za dadilje i u privatnom vrtiću. Tako da, oni roditelji prije par godina koji su stvarno bili u lošoj poziciji, koji nisu znali kuće s djecom, koji nisu mogli naći niti te čuvalice ili nisu bili u prilici da financijski plate više stotina eura za čuvanje djece, taj problem više nemaju. Dakle, krećemo u standard predškolskog obrazovanja koji nam omogućava da imamo jedan novi objekt, dakle prvi nakon 72. godine izgrađen i jedan rekonstruiran objekt na području grada Pazina gdje rade stručne i motivirane odgajateljice koje su napokon plaćene kako treba, naravno uz svo stručno i tehničko osoblje, da se u tim u oba vrtića jede zdravo i što više lokalno i da zapravo ta naša ustanova dobiva najbolje i nagrade i pohvale vezane za Erasmus projekte koje ostvaruju. Dakle, to je na neki način nešto što mi je kao bivšoj predstavnici roditelja u upravnom vijeću vrtića prije 10 godina izgledalo nedostižno, sad sam imala evo privilegiju da to i ostvarim. Taj put je bio ono pun trnja i ja bih htjela zahvaliti svim radnicima i radnicama vrtića na dijalogu i na strpljenju i na povjerenju. Jer svake godine sam stala pred sve radnike našeg dječjeg vrtića i s njima direktno dogovarala i razgovarala o sljedećem koraku. Bili su strpljivi, bile su strpljive i ja im se na tome od srca zahvaljujem. Vrtić, dakle nećemo zaboraviti daljnje ulaganje u vrtić, već pripremamo projekt uređenja dječjeg igrališta u matičnom objektu koji ćemo prijaviti na Laguru. Također, kad sam rekla da je sustav stabilan, htjela bih reći da i Dom za starije osobe Pazin, evo i s njima od 1.1. imamo izjednačene plaće sa uredbom Vlade, gdje zapravo plaće u gradskom domu za starije i plaće u državnim domovima bivaju izjednačene. Jako nam je važno da ljudi koji su tamo, koje pozdravljam, trenutno ih ima 26, koji su jako motivirani i koje, evo, često sam u domu i doista, evo, vrše se posljednje pripreme za prijem korisnika. Jučer je objavljen natječaj za novog ravnatelja ili novu ravnateljicu doma za starije, kao i mjesto za socijalnog radnika. Nekako smo u posljednje vrijeme bili više u medijima, pa je interes narastao. Evo, imam informacije da bi trebalo biti više od jedne prijave na svim natječajima, a mislim da sutra idu još neki natječaji za dodatne njegovateljice. Dakle, ljudi završavaju posljednje pripreme i vjerujem da sa socijalnim radnikom krećemo u razgovore sa prijavljenim budućim korisnicima koji će onda dobiti poziv da posjete dom, da se dogovore oko sobe i da polako krajem siječnja krene i useljavanje. Također, ponosna sam što mogu reći da od 1.1. i naši vatrogasci, odnosno naša javna vatrogasna postrojba ima izjednačene plaće sa novim propisima koji su u posljednje dvije godine izazivali jako puno nezadovoljstva od strane lokalne samouprave, gdje je država propisala mnogo veće, recimo to tako, plaće, da jednostavnije izrazim, a nije osigurala veća sredstva u proračunu. Sad smo na nekakvih 30% države, 30-40% države i ostalo je na lokalnoj samoupravi da plati, radi plaće javne vatrogasne postrojbe i evo od 1.1. smo i njih uspjeli izjednačiti. S obzirom da grad na sebi ima i plaće u kulturi, znači tri ustanove, knjižnica, muzej i pučko učilište, i sa njima naravno ne možemo njih pustiti da
taj jaz u plaćama bude prevelik i sindikati nam uskoro dolaze gdje ćemo ispregovarati i povišice u kulturi i, i nagradite 5% povišice kako bismo zadržali dakle ljude i u gradu Pazinu. Zato kažem, kako su nam rasli porezni prihodi, tako smo te porezne prihode vraćali u sustav. Građani su nekako podrazumijevaju da sustav funkcionira, ali kao što vidimo posvuda oko nas, sustav javnih usluga se polako osipa i jako je važno zapravo, i mislim, to jesu te neke male pobjede gdje zapravo vi ipak uspijevate unatoč problemima zadržati neku svoju kvalitetu i sustav javnih usluga, to je značilo puno veće ulaganje u sustav nego što se to radilo prije, kad je recimo radne snage bilo više. Danas je to trošak radne snage postao jako veliki, ljudi su naravno promijenili neke sektore, međutim, što se grada Pazina tiče, nismo evo stabilni. Naravno, u svemu tome, grad koji dobiva u općim prihodima i primicima 7 milijuna eura, a samo plaće u sustavu su 11 milijuna i 400, nije, recimo to tako, to nije mala stvar ulagati više u sustav i mi smo tu naravno morali i neke cijene dignuti jer standard i sustav nažalost koštaju, ali to je dakle sve za nas. Međutim, u cijeloj toj priči nastojali smo zaštititi one najpotrebitije i kroz vrtić, i kroz školu, i kroz socijalnu skrb. Štitimo one koji su najranjiviji. To su roditelji sa više djece, to su svi oni koji su u sustavu socijalne skrbi, to su svi oni sa nižim primanjima. Dakle, za takve osobe sve što, na što grad ima utjecaja je sufinancirano ili u potpunosti financirano. Dakle, od vrtića, produženog boravka, boravka u Špadićima, pomoćnika u nastavi, marende, dakle tu smo, verude, dakle svi roditelji koji imaju djecu s poteškoćama u razvoju, svi roditelji koji imaju više djece, svi roditelji koji imaju problema sa prihodima, dakle imaju veliki niz povlastica gdje grad zapravo uskače. Također u proračunu se nalaze osim dakle, doma za starije i sufinanciranja poludnevnog boravka za starije osobe, pomoći u kući, ponovo se, evo, javit ćemo se na usluge prijevoza starijih osoba. Dakle, taj neki standard zaštite starijih osoba nam je ostao i bit će nam važan, a sve to sufinanciramo i kroz zdravstvo, koje inače dakle, nije nešto što je pod gradskom ingerencijom. Međutim, evo, sudjelujemo i mi u dogradnji Martina Horvata u Rovinju. Svake godine sufinanciramo neko ulaganje u dom zdravlja. Evo, svi koji su bili kod pedijatra vidjeli su da se uložilo bilo u čekonicu pedijatra. Sad ćemo uložiti u dogovoru sa domom zdravlja u ordinaciju za psihološku pomoć, jer će dom zdravlja dobiti i psihologa, sufinanciramo i Zavod za javno zdravstvo, razna savjetovališta za prehranu, za reproduktivno zdravlje i tako dalje. To je dakle tog nekog našeg sustava. Htjela bih samo reći za kulturu da se nadam da građani Pazina vide da se događa jako puno događanja širom Pazina, od kaštela, knjižnice, pučkog, odnosno centra za kulturu i obrazovanje, udruga, dakle, gotovo svaki dan je nešto negdje i svi koji nisu u Viber grupi Moj Pazin, gotovo evo, svaki dan šaljemo najave događanja i vjerujem da su građani puno više informirani o tome gdje uložiti svoje slobodno vrijeme nego prije. Grad je u proteklom periodu napravio registar imovine. Evo, napokon će se znati što
grad posjeduje. Tu je bilo jako puno nevidljivog posla, iščistili smo i dosta ugovora, pričuva, dakle napravljen je ovako, recimo to tako, red u dokumentaciji. Od početka sljedeće godine objavit ćemo i ono što je građanima najvažnije u registru imovine, to su stanovi, zemljišta i poslovni prostori. Zajedno sa Pazin DOO-om radimo na spajanju čestica, sve više dakle uvodimo red u same zgrade i ono što se tiče zgrade i njihovih okućnica i naravno radi se projekti energetskih obnova. Što se tiče sporta, u proračunu su naravno i Pazin sport koji se brine o sportskim objektima i zajednica sportskih udruga. Svake godine, pa evo kad sam došla, podižemo koliko možemo sredstva za sport. Plaćamo korištenje sportskih objekata klubovima, školovanje kadrova od prošle godine i sufinanciramo rad trenera. Održavamo sportske objekte, hvala evo Pazin sportu i svim radnicima na tome, zaista se trude, sufinanciramo rad klubova. Imali smo dakle jedno malo ulaganje u tribine na košarkaškom igralištu, vjerujem da ćemo u sljedećoj godini i obnoviti stadion napokon. Želja nam je riješiti i malo igralište iza dvorane vezano za odbojku na pjesku. Jedan mali pump track koji je ostao u vojarni, u bivšoj vojarni kraj dječjeg vrtića, je ostalo jedno igralište koje želimo pretvoriti u pump track. I naš projekt koji je izrađen vezano za izgradnju vanjske i unutarnje stijene za penjanje, evo čeka jedan natječaj koji će uskoro biti objavljen. Od komunalne infrastrukture važno je reći da do kraja godine rješavamo još cestu Jukani Racanija i završavamo prvu fazu parkirališta u ulici Luigi della Piccola, to je tamo iza Emberašana. U sljedećoj godini, dakle negdje uzmemo parkirna mjesta pa se građani bune, negdje ih dodamo, to tako i je ta igra. Dakle, negdje morate urediti, a uređenje uvijek znači manje prostora, jer u kaotičnoj situaciji ljudi se naparkiravaju i stane jako puno auta. Čim ucrtavate parkirna mjesta, postoje standardi i uvijek se zakine. Međutim, evo, mi smo stvarno u nekoliko proteklih godina najprije smo dodali parkirna mjesta na Novom naselju, na Vranici, u Saše Šantela, evo sad i u Luigi della Piccola. Dakle, znam koliko je građanima važno kad žive u malom gradu da se parkiraju blizu, znam koliko je važno ljudima koji dođu u Pazin da imaju gdje parkirati. Sve što radimo paralelno kad uredimo neki dio grada, cijelo vrijeme paralelno razmišljamo gdje povećati broj parkirnih mjesta i sigurno da ćemo sljedećih nekoliko godina rješavati i neka veća i neka manja parkirna mjesta s ciljem da napokon uredimo dakle i promet i pješački promet kroz grad. U proračun za sljedeću godinu ide dakle završetak nogostupa od do starog Pazina, dakle u ovoj godini smo napravili pola, u sljedećoj godini ćemo dakle nogostupom spojiti Pazin i stari Pazin. Uložit ćemo dalje u groblja, dakle u bermu ćemo raditi, nadam se, jednu odarnicu, čekamo konzervatore da vidimo njihovo mišljenje. Proširivat ćemo groblje na Trvižu, popravljat ćemo zid na groblju u Zarečiju. Moramo sagledati, nakon što smo proširili groblje na starom Pazinu za značajan broj mjesta, sad se trebamo baciti i na pazinsko groblje koje isto tako biva sve punije. U sljedećoj godini u proračunu imamo i dakle obnovu ceste i proširenje ceste Ciborje-Ženj. To mi je isto tako osobno stalo da napravimo, nekako sam se zacrtala da u ovom mandatu to moramo riješiti. Bila sam se nadala da ćemo dobiti sufinanciranje te ceste kroz projekt, međutim u Istru nije došlo niti kune po natječaju za ceste, ali evo, mi ćemo to riješiti sa vlastitim sredstvima, kao što ćemo asfaltirati i cestu
katunjendarski zabrižani i naravno cesta prema Grdom selu je nešto što kontinuirano rješavamo jer tamo ima nekoliko ozbiljnih situacija, pa evo svake godine nešto. Što se tiče ceste kroz Vojarnu, dakle prema Novom vrtiću i prema Domu za starije, tamo ćemo najprije nešto sanirati onako za prvu ruku, jer sam projekt uređenja cijelog tog dvorišta nije bezazlen. Znamo da je sve izbetonirano, da su ispod tankovi, bivši tankovi za naftu, to je nekad bila vojarna u vrijeme bivše države, tako da to su onako dosta značajni radovi koji dosta koštaju i to trebamo onako dosta detaljno isplanirati i financirati. Također imamo u planu širiti infrastrukturu na novom naselju prema Foškićima i Lešću. Tamo je veliki razvojni potencijal, tamo se grade zgrade, nekoliko zgrada u privatnoj režiji. Tamo ide i naša POS zgrada koja će, čiji će projekt, glavni projekt uskoro biti gotov. I ta cesta zapravo kojom dovodimo infrastrukturu do tih novih objekata, idemo dalje prema novim stambenim površinama u vlasništvu i grada i države i u privatnom vlasništvu, tako da evo tamo nekako širimo tu stambenu zonu. Sad smo evo pri završetku ulaganja u dječja igrališta u Pulići i u Lindaru. Završili smo Vidikovac na Zamasku. Isto mi je evo osobno zadovoljstvo da smo uspjeli uložiti u društvene domove širom Pazina, imamo ih dosta. Gdje god je što trebalo, da li igralište, da li klima, da li ne. Dakle, kroz Pazin proračun su se te zgrade mjesnih odbora sigurno poboljšale, tako da vidim da su dosta žive, da ih građani dosta koriste i to mi je osobno jako drago, jer mislim da se kroz taj zajednički život u mjesnim odborima, kroz zajedničke fešte, kroz zajednička događanja, biciklijade, koncerte, klape itd. stvara taj neki kolektivni identitet i briga za mi. Dakle, da nije samo ja, nego da postoji i mi. Sljedeće godine također idemo odvodnja, dakle sad rješava separaciju do Muntrijske ulice, ide obnova mosta Vršić, radi se projektna dokumentacija u sljedećoj godini za Beram i pod Beram, Sarčiju Jureši, dakle riječ je o kanalizaciji. Tu je opet evo širenje, odnosno cesta za radnu zonu Trviž, a kroz izmjene prostornog plana koje su bile onako ugrubo predstavljene prije 10 dana na javnim tribinama, širit će se dosta, dakle poslovne zone gdje god možemo dat ćemo urbanizaciju za nove proizvodnje, nove hale i što god ljudima treba. Također koristim priliku da pozovem još jednom građane koji su tražili urbanizaciju za stambenu namjenu, ako već imaju neurbanizirana, ako već imaju urbanizirana zemljišta, da dođu u grad sa prijedlozima realokacija, kako bi mogli izaći u susret ljudima koji žele graditi kuće i zgrade za stanovanje. Što se tiče gradnje, htjela bih, dakle spomenula sam taj Stari Pazin i Lešće, pripremamo evo parcele u selu Šajini, 9 parcela za deficitarne kadrove u zdravstvu, socijalnoj skrbi i odgoju u obrazovanju. U sljedećoj godini trebali bismo dakle, i početi sa pristupnom cestom prema gospodarskoj zoni Pazinka 3. I naravno sljedeća godina nam je ključna za dovršetak dokumentacije za ITU projekte. Riječ je dakle o autobusnom kolodvoru i knjižnici. Riječ je o dječjoj kući, dakle zgrada bivšeg vrtića. Riječ je o centru za kreativne industrije u starom kinu i zelenog srca grada, to je dakle obnova šetališta, gradskog trga i popločavanje Jurine i Franine. Dakle, to su projekti čiju dokumentaciju trebamo završiti sljedeće godine, kako bismo onda prema ministarstvu krenuli sa spuštanjem sredstava koje su rezervirane za grad Pazin,
Tako da bi zapravo 26., 27., 28. godina bile godine, recimo to tako, urbane preobrazbe grada. I svi ti projekti usmjereni su na bolje uvjete za djecu i roditelje, za poduzetnike i kreativce i za zapravo svo stanovništvo i Pazina i okolnih općina. Evo, idem prema kraju. Naravno, bit će ulaganja i u kulturnu baštinu. Nastavljamo sa, idemo onako polako, ali sigurno, i sa obnovom zidina oko kaštela i sa rapicijom, sa vratima Vile Baksa. Dakle, zapravo cijelo vrijeme radim na tome da kandidiramo što više tih obnova na natječaj Ministarstva kulture i da onda grad to sufinancira i prati. Tu su i sufinanciranja LAG-a, Lagura, turističke zajednice, Fonda za razvoj poljoprivrede. Imamo, dakle, program za razvoj obrtništva kroz koji ćemo sufinancirati usavršavanja i majstorske ispite. I naravno sve to potičemo kroz sufinanciranje festivala strukovnih zanimanja koji će, evo, već tradicionalno biti u Pazinu, ja mislim, četvrti put sljedeće godine. Agrotera, Dani meda koji nam se uskoro približavaju. Dakle, to su sve zapravo manifestacije koje jačaju i trgovinu i poljoprivrednike i na kraju i ugostitelje u gradu Pazinu. Idemo, dakle, advent je formalno započeo, sadržajno u Pazinu započinje u petak, u pet popodne. Otvaramo sa klizalištem koje će mjesec dana uveseljavati i djecu i odrasle. Bit će svaki dan nešto na potezu šetalište, Centar za kulturu i obrazovanje. I evo, vjerujem da će i ovo ukrašavanje grada koje se uskoro završava, najtamniji mjesec učiniti nešto svjetlijim i izvući ljude iz kuća na nekakva adventska i božićna novogodišnja druženja, kako bismo onda u 2025. Krenuli malo i opušteni nakon jedne teške radne godine. Evo, toliko. Sigurno sam zaboravila dosta stvari, ali htjela bi se i vama zahvaliti na praćenju i svima na povjerenju i strpljenju. Vjerujem da nekako će i zadovoljstvo svih nas biti sve veće kako budemo jedan po jedan projekt napokon privodili k svrsi. Evo, htjela bih i najaviti da ćemo u drugoj polovici 12. mjeseca organizirati jedan dan otvorenih vrata za djecu i roditelje da dođu posjetiti novi vrtić kako bi vidjeli gdje će njihova djeca i oni sami kasnije evo, dolaziti. Ostajem otvorena za vaša pitanja. Ako sam nešto zaboravila, ako sam bila nejasna, slobodno pitajte.